Isto, iz te perspektive, meni je e, Sopićevo ponašanje potpuno nepotrebno. Meni Sopićevo ponašanje, ali to već duži period, to nije samo ograničeno na ovu utakmicu, meni Sopićevo ponašanje već duži period vremena izgleda kao više bildanje svog imidža, građenje nekog stava, građenje nekog, e, nekog ugleda u javnosti gdje on stvara svoj kult ličnosti a realno zato često nema ni, ni, ni ovaj nema ni nekakve ikakve utemeljenosti u realnosti recimo evo on sad proziva svoje igrače šta direktno šta indirektno dok sam ja trener rijeke neće se vu, neko vući po terenu sve to stoji ali ne možeš reći da rijeka nije trčala, ne možeš reći da rijeka nije bila motivirana, na kraju kraja rijeka je napravila priličan broj žestokih faulova gdje je pokazala i motivaciju i želju. S druge strane imaš suparnika koji je imao lakšu utakmicu od tebe, koji je obe utakmice igrao doma, ti igraš obe vani, na kraju kraja imaš suparnika koji je puno kvalitetniji od tebe, izgubio si. Ok, i, i, I razvukao te taj suparnik i bio je puno kvalitetniji od tebi. ali tu si dva dana ne možeš baci igrače pod vlak tako kako on napravio i ne možeš, ne možeš non stop taj nekakav ono nogom kroz vrata imić gurat, nema smisla. I mislim da će, da će njemu tek sad doći do glave, iako on je vodio Dinamo, da će njemu tek sad doći do glave da nije baš isti medijski... Uh, medijski uh, tretman kada si u Gorici i kada si u Rijeci, da ne možeš baš isto nastupat u jednom i u drugom slučaju. Ja bi nešto dodao. Ja, ja, ću, ali kad se malo blaži tema. E, ovo što si ti Miho rekao kao da je Sopa ono, možda razmišlja o nekom svom medijskom imidžu ili imidžu prema vani. Uh, nije. Znači... On o... je takav. Tako je. Da, znači, to snak, ovo, to snak, ovo, sad šta ste Rijeka, vi vidjeli... je točno znala na... šta dovodi. To, to se ne slažem. Znači, doći doću, doću do... Evo, trebala, je, trebala je znati šta e, to... e, trebala Tako, je znati... Znači, što dovodi, da. Ovo što je jučer bilo, no, ja sam bio na utakmici na zapadnoj tribini, vrlo blizu Kuper rijeke. I promatrao sam trenera cijelo vrijeme i to je on. Znači, znači, Promijenio moj košulja boju znači to je on sto posto on sto on uh, izjave sve sto posto on njega kad gledaš na podcast inkubatoru i kad gledaš njegovu izjavu u šibeniku nakon utakmice i kad pošalje ekipu trenirati u dva poslije ponoći to je sve on i mi kad smo kad je on došao u goricu pa smo imali prvih no, pa prvu analizu gdje je i mene lijepo onako malo naribao pa malo gledaš pa ti baš i nije ugodno, pa onda kad ga svi skuže da je energija, da je sve to, ali da je zapravo nevjerojatno dobronamjeran, ali da, nije mu, ono, on, on nije došao pa ću sad ja prva dva, tri tjedna da oni mene skuže da sam ja zapravo dobronamjeran, pa onda kad oni mene skuže onda ću ja upaliti svoje. Nema kod njega toga. Znači, on ja je... mislim da je njegova izjava, o ja samo malo, ajde završim svake kritike, mo, ja Ne, svake ne, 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 kritike ja, ja, to ne, ja ne govorim je njegova izjava ispravna ili nije ispravna, je li to što on napravi na utakmici ispravno ili nije ispravno ja samo kažem, to je Željko Sopić nije glumio, nije glumio je, da, nije, znači to je a, trener kojeg okay, ste doveli neka, ne kažem on. da je glumio ne kažem da je glumio, nego e, samo mislim da su odjedanput te neke kočnice koje ipak imao u Gorici kad je tek došao, nakon tog početnog uspjeha da su te kočnice malo popustile i da se sad osjeća slobodnije i da neke stvari kad bi prije pregrizao jezik sad će reći i bit će ponosan. Mm, Čak se ne slažem s tim. Nije o njih imao, nego je Gorica toliko medijski nepopraćena ne za razliku od toga što radiš u rijeci, da nije to sve izlazilo van. Opet, ja njega promatram ovih par dana tamo i gledam što je bilo kod nas, to je sve isto. Sve isto. Dakle, opet, ne, uopće ne ulazim je li to ispravno, da li se tako da, je li to dobro za bit trener rijeke ili dobro tako ući, uopće to ne, to, to možete vi pričati, ja ne želim o tome. Samo kažem, to je ono što neko ko iz rijeke dovodi sopu, mora znati. To dovodim. E sad, A... je li to tako? Evo, izvolite. <laughs> Mislim da će trebati neko vrijeme da se uh, slačunica privikne nakon Jakirovića koji... A Jakirović isto ne možemo reći da je baš nešto pretjerano miran tip. Nije sad neka mucica. Ali opet, uh, Jakirović, Jakirović uh, zna kako u kojim situacijama možda sad ne, pa drugi put da. Razumijete šta hoću reći. Sopić, ne, i Jakirović neće baciti ekipu pod lako. ovako. Sopić, Sopić to nema, ali ne znam, ja, ja njega obožavam, meni je to, ja, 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 sam najviše volio raditi Goricu i čekati izjave poslije utakmice, to mi je bilo ono, jedna od dražih stvari prošle sezone. Da. A mislim, i ona, je to presica kad je dolazi o, o pojačanjima, pa ono, je, mislimo dovesti Messi, Ronaldo i to. to, to, isto mislim da, da nije baš potrebno. Mislim, ne, ne vidim nekog razloga zašto se to... Znaš kako je to? To je ono, uh, I did it my way. No, to, ili, ili sam... Ili to, je sam... Ali to je najnormalnije novinarsko pitanje. li mislite dovodi pojačanja? To je naj... Znači, ne postoji normalnije pitanje od toga. Ti si trener, pa izvoli ti biti normalan. Jer ne možeš ti se ponašati kao šerif, a očekiva da će sutra neko biti normalan prema tebi. Neko ti postoje najnormalnije pitanje nije te uvrijedio ničim, nije pokazao ikakvo nepoštovanje prema tvom radu, a ti si svojim odgovorom pokazao nepoštovanje prema tuđem radu. I onda... Šta, šta možeš očekivati kad ti krene loše, a krenit će ti loše u jednom trenutku, onda će biti mediji me buše, svi su bezobrazni prema meni, kme, kme. Ma. Pay some respect to get some respect. Yes. Uh... Sada je pitanje samo u stvari u slačovnici rijeke, hoće li se priviknuti na to, odnosno koliko će im treba da se priviknu ili, im, ili se možda uopće neće priviknuti na to? dobro, mislim da će rezultati dosta, dosta utjecati na to. Da. Jer koliko god bio odnos s trenerom bitan, ako rijeka izvuče pozitivne rezultate iz nekoliko narednih utakmica, brzo će se to lakše preboliti, lakše će se priviknuti na ovoga, ali ako im krene loše, ako ne reagiraju dobro u ovih par sljedećih utakmica, mislim da će se onda ti problemi samo potencirati, ali da je to ta nekakva potencijalna i bomba, jer na kraju se može prilično potencirati to taj odnos između trenera i igrača ako budu pratili negativni rezultati takvo ponašanje. Ne. Ja ću samo još nadodati za kraj, jer vidim da privodimo ovu temu u kraju. Spomenuo sam, je li to Sinatra? I did it my way. Ja mislim da je Sinatra. Mislim, mislim yeah. da, je, mislim da je Sopić ono taj tip. Znači, ili će biti u, u mom životu će biti onako ako ja želim da bude u mom životu, pa ću ili tako uspjet ili neću, ali ja sam napravio kako sam htio i to je to. I može biti, ajmo reći, ponosan do kraja života da nije morao nikome se dodvoravati i nego je sve napravio sve sve kako je htio. Pa dobro, meni je različit između dodvoravanja i bit normalan. Ono, jer nije to, nije to ono, da ste trebaš dodvoravati ili biti ovakav kakav je on bio. Nisu to jedine dvije opcije koje imaš. Da. Ono, puno je tu Ko, sivo. je stvari sažao puno kraće nego ja.